O čemu, o čemu? Pa o vetu, stavljanju veta, vjerojatno njega nikad neće biti. Je li to onda neko svoje vrsto politikanstva? Nešto vjerojatno. Dakle, u ovoj zemlji svaki građan ima pravo iznijeti svoje mišljenje, pa tako i predsjednik Republike. I to je sigurno, političke stranke i političke snage se razlikuju u onome što su njihovi politički prioriteti. I tu postoji jasna razlika između predsjednika Republike i predsjednika Vlade u njihovim prioritetima i u načinu kako smatraju da tih prioriteta treba doći. A jedini je problem što predsjednik Vlade trenutno i ne govori o svojim prioritetima, nego otprilike nam to izgleda ovako. Dakle, predsjednik nešto predloži, onda predsjednik Vlade kaže, ako je frajer, neka stavi veto. Onda kad ovaj najavi da će staviti veto, onda dolazi iz Vlade da on o tome neće ni odlučivati. To, da sad ne koristim izraz kakve su to metode, to predsjednik će puno bolje od mene reći. Pa dobro, onda jedan drugom nasjedaju, da tako kažem. Pa dobro, jednom i drugome raste rejting zbog njihove svađe, tako da sumnjam da će ona prestati uskoro. A koliko mislite da nekonzistencija u slaganju predsjednika i premijera, pogotovo u ovom istupanju, kad govorimo i u Europskoj uniji i u NATO, može u stvari odnoći svačanju Hrvatske kao politikog partnera? Mislite li da to uopće na neki način utječe ili je to jednostavno stvar političke arene? U većem utječe manje, a stvar političke arene je više. Dakle, postoji slučaj zemalja u Europi koji imaju sličan politički sustav, takozvane tvrde, meke ili jako tvrde kohabitacije, kada u određenim vanjsko-političkim pitanjima dolazi do suprotstavljenih stajališta predsjednika i vlade. Ali u ovom slučaju, barem koliko ja razumijem stajališta i predsjednika i vlade u situaciji u Bosni i Hercegovini, tu nema suprotstavljenih stajališta. Jedni i drugi se zalažu dakle, za promjenu izbornog zakona, za promjenu položaja Hrvata. Dakle, ovdje ima isključivo stvar viđenja metoda kojom se dolazi do toga, što isto može biti dio političke arene, ali mi se ne čini da bi to trebalo biti presudno da sad mi analiziramo koliko je dana prošlo od ovoga i onoga. Zbog toga sam ja i pozvao i vladu da definira svoje vanjsko-političke prioritete i da urbi et orbi jasno kaže da je proširenje NATO-a za njih iznad prioritetnije od situacije u BiH i okej, to je legitiman politički stav, samo neka ga izgovore. Oni ga ne izgovaraju zbog toga što imaju određene svoje unutarnje političke interese, zbog toga što računaju na glasove u 11. izbornoj jedinici, evo da ja to tako kažem. Zato su malo nervozni jer ovoga je predsjednik Republike ušao u nešto što su oni smatrali svojim dvorištem. Eto, i zato ga nastoje na taj način diskreditirati.